Dobrodošli poštovani, vrijeme je za naš dnevnik, evo što danas najavljujemo. Popucani betonski kolnici 70-ih godina prošlog stoljeća otišli u povijest, asfaltirani iz cesta na jugu 2, priprema se i bogat program za skori dan gradske četvrti. Osijek po rezultatima odvojenog prikupljanja otpada i drugim standardima jedan od najuzornijih u Hrvatskoj, ipak svakoj se promociji zaštite okoliša poput današnje rado priključi. U Osijeku obilježen Svjetski dan multiple skleroze te Međunarodni dan svjesnosti o bolestima štitnjače. Dobrodošli još jednom na početku dnevnika. Osječka gradska četvrt Jug 2 zadnjih godina prerasta u atraktivnu rezidencijalnu četvrt koja ima brojne prednosti za mlade obitelji, za rekreativce, za ljude koji vole živjeti u gradu, ali i mimo bučnih prometnica. Manje prometnice i cestice koje ondje imaju i koriste u svom lokalnom prometovanju troše se i traže naravno sanaciju. Zato je velika stvar kada se niz trošnih cesta skoro u jednom potezu sanira. Pogled s prozora sada izgleda puno bolje. Popucani betonski kolnici otišli su u prošlost, a asfaltom je presvučen niz cesta uz glavnu prometnicu. Tako i Motovunska, pa i na radost malih stanovnika sporednih mirnih ulica. Naša dječica Motovunske ulice mogu se slobodno rolati, voziti romobile i bicikle bez straha da će negdje zapeti i ozlijediti se. A doprinos kvaliteti života i utjecaj na urbani standard nisu mali, jer ni najstariji ovdje se ne sjećaju nikakvih sanacija. Ovo naselje je negdje od 65. do 70. godine je bilo rađeno i otad je bila betonska cesta. Znate sami koliko to predstavlja problem i djeci i roditeljima i tako dalje. To smo sad, odnosno sad smo to sve asfaltirano, će skidao se sloj betonski sloj, stavio novi sloj asfalta, nekih 20 poklopaca kanalizacijskih i nekih 700 metara je to dužina, odnosno 700 metara ceste. 6 ulica, ovo je tako naselje, tu naše tako zvane dvodomke. I evo, sada mogu reći da gotovo cijeli dio, imamo još jedan mali dio koji ćemo naravno odraditi. Juga 2 je, sve ceste su asfaltirane. A to je koštalo i više nego bi si četvrt sama mogla isfinancirati, pa je grad pomogao. I obnovili smo 6 ulica na jugu 2, to je Motovunska, Humska, Piranska, Rovinska, Pulska. To su ulice koje smo obnovili. Vrijednost radova je 100.000 eura, u potpunosti financirano iz gradskog proračuna. Podsjetit ću još da smo i prošle godine obnovili, već bili u prethodne godine 8 ulica na jugu 2, vrijednosti 235.000 eura. I drago mi je da će i ove ulice, dan gradske četvrti jug 2, koji je 30. svibnja, kao što znamo, dočekati u novom ruhu. A za dan gradske četvrti sprema se i prigodni program. Evo, sljedeći tjedan je proslava gradske četvrti, imamo 5 dana proslave, koncert opće opasnosti, zadnji dan koncert tamburaši, imamo popularnu ovu našu utrku Krug za jug, teniski turnir, nogometni turnir, uključili smo sve udruge sa ovog područja i evo, nadam se da će ove godine će nas popratiti dobro vrijeme i da će to ova godina biti, odnosno će odaziv biti super. A super će biti i mogućnost za dokolicu u ovoj četvrti kada se ostvari planirano uređenje najljepše umjetne vodene površine u gradu. Ono što treba napomenuti da je jedan od simbola Juga 2 i grada Osijeka, Bajer, smo spasili od isušivanja prošle godine i da smo ga napunili vodom, a ja se nadam da bi možda već ove godine za 30. svibnja za dan gradske četvrti Jug 2 mogli predstaviti i idejno rješenje Bajera kao sportsko-rekreacijskog kompleksa ovdje na Jugu 2. To će biti novi veliki projekt vezan za ovu četvrt koja puno traži, ali još više i daje, suglasni su njezini stanovnici. Grad Osijek je i po rezultatima odvojenog prikupljanja otpada, ali i po prilikama vidljivim obilaskom grada jedan od najuzornijih i najurednijih u Hrvatskoj. Ipak svakoj promociji zaštite okoliša i konkretnim akcijama čišćenja Osijek se rado priključuje. Danas se priključio gotovo nacionalnom projektu Od izvora do mora, kojeg organiziraju tvrtke, trgovački lanac, Dnevni list i udruge gradova. Naravno, da bi se imalo što čistiti u samom gradu, trebalo se naći lokaciju s nepropisno odloženim otpadom, a to je na sreću postalo sve teže. Čisto okruženje odraz je svijesti stanovnika neke sredine i brige lokalnih vlasti. Osijek je s tom dobitnom kombinacijom napravio velike iskorake u smjeru kontrole nad otpadom i njegovog zbrinjavanja. Ekološki projekti i akcije prilika su da se većini gradova još nedostižni rezultati ponove. Mi ponosno nosimo titulu već 2 godine zaredom
Eco City-a Hrvatskoga, na što smo izuzetno ponosni, na čemu zahvaljujem našim sugrađanima. Najdalje smo otišli po pitanju gospodarenja otpadom od svih velikih gradova. Imamo preko 50% odvojenog otpada. U zgradama za kolektivno stanovanje odvajamo 6 vrsta otpada, u kućanstvima odvajamo 4 vrste otpada. Također imamo 4 reciklažna dvorišta koja su prošle godine imala preko 100.000 posjeta. Uistinu građani grada Osijeka su svjesni, ali sve ove rezultate ne bi imali bez njih. Ako se i dogodi kakva ekološka nepravilnost, to je od strane sve manjeg broja nesavjesnih građana. A i u takvom se slučaju u Osijeku radi sada uglavnom samo o mikrolokacijama. Za potrebe provedbe ove akcije čišćenja nije bilo čak ni lako naći posebno neuredno mjesto. Ono što možemo reći da Osijek uredan i čist grad, pa je trebalo i bilo izuzetno teško i naći lokaciju gdje bi mogli prikupljati smeće, ali evo, našli smo, skupili su se građani, evo još jednom pohvaljujemo ovu akciju i grad Osijek će se svake godine odazvati. Ova je lokacija u Retvali koja je dijelom omeđena šumom, a prilika nažalost čini lopova, kao i šipražje, nekome zaklon za bacanje otpada. Prikupljen otpad u akciji je uklonjen, sudjelovali su djelatnici gradske uprave i gradske četvrti iz koje za u buduće baš na ovoj lokaciji planiraju postaviti barijere. Među otpadom bilo je komunalnog, ali i kabastog, no niti papirić bačen u prirodu nije prihvatljiv, a za ovakve krupne stvari postoje mjesta za odlaganje. U našoj gradskoj četvrti u blizini se nalazi i reciklažno odlagalište i ovim putem bi apelirao na sve građane da sve ono što je potrebno za bacit mogu odnijeti na to reciklažno dvorište. Ovoj se akciji grad Osijek priključio ne po prvi puta. Uklonjeno je oko 1300 kg pronađenog otpada. Ono što bi se tisućama godina razgrađivalo zbrinuto je u manje od pola sata. I jedna vijest iz stranačkog života. Osječki SDP održao je konferenciju za medije kao reakciju na nekoordinirano izvođenje radova na prometnoj infrastrukturi u Osijeku, zbog čega su, kažu građani, svaki dan zatočeni u prometnim gužvama. SDP-ovci su reagirali i na najavu da će se tretiranje komaraca u susjednim općinama financirati iz osječke gradske blagajne. Prometna komunikacija između istoka i zapada u gradu Osijeku trenutno je na više načina onemogućena, ističu iz osječkog SDP-a. Ono što sada vidimo je praktički zatvaranje kompletne županijske ulice. Postavljamo pitanje zbog čega se dio županijske ulice od trga Ivana Pavla II. Do ulice Hrvatske Republike još uvijek nije otvorio, s obzirom da je prošlo već više od 5 mjeseci od kada su počeli radovi. Sada vidimo da se upravo ovaj dio na kojem se nalazimo od županijske do Đakovštine također zatvorio, što je blokiralo zapravo kvalitetnu komunikaciju, prometnu komunikaciju između istoka, zapada, sjevera i juga grada. Marijašević smatra kako su radovi potpuno neusklađeni. Imali smo u jednom trenutku izvođenje radova na južnoj obilaznici, imali smo izvođenje radova ovdje u županijskoj ulici, preusmjeravanje prometa, čak i blokadu jednog dijela Radićeve ulice. Postavlja se pitanje zbog čega je to tako, je li riječ o nesposobnosti gradske vlasti da organizira promet na korist svojih građana ili jednostavno ih nije briga na koji način građani stoje u prometu, zakrčuju ulice i ne mogu doći do one lokacije na koju trebaju doći. Ljudi koji žive u gradu 50 godina često ne znaju ni sami kako bi došli, primjerice iz Retvale do Vinkovačke ceste, jer ako ne žele kršiti prometne pravila ili prolaziti kroz brklje određenih trgovačkih centara, zaista se moraju dobro zapitati na koji način to izvesti. Osječki SDP-ovci reagirali su i na tretiranje komaraca, posebice na način financiranja svih tretmana. Riječ je o najavi gradske uprave da će izdvojiti 700.000 eura kako bi se tretirali komarci u okolnim općinama, odnosno drugim jedinicama lokalne samouprave. Smatramo da je to prevelik trošak za budžet grada Osijeka, posebice uzmemo li u obzir sve one samohvale o nekakvim vertikalama, sinergijama sa središnjom državnom vlasti, pa se pitamo zbog čega se nije išlo na promjenu zakona o zaštiti od zaraznih bolesti ili prema Ministarstvu zdravlja, na kraju krajeva i prema Andreju Plenkoviću, odnosno njegove vladi, koja je mogla utjecati dodatnim upumpavanjem novaca u rješavanje ovog problema. U Osijeku je obilježen svjetski dan multiple skleroze, bolesti sa 1000 lica, a ove godine obilježavanje je posvećeno nevidljivim simptomima s kojima se 70% oboljelih od multiple skleroze susreće svaki dan. Na Trgu slobode u Osijeku obilježen je i Međunarodni dan svjesnosti o bolestima štitnjače. Posljednjih 5 godina Suzani se život okrenuo na glavačke. Sve je krenulo sa simptomima padanja, a krajnja dijagnoza bila je šokantna, multipla skleroza.
Sa svakim novim napretkom bolesti, Suzana se spremno hvata u borbu. Prvo došlo da ne mogu voziti bicikl, jer imam jako problem sa ravnotežom, koordinacijom. Onda sam još mogla raditi. Onda sam prestala moći raditi. Uzme se nešto uvijek drugo. Jel? Tako da, ili nešto po kući, vježbam, što mislim da je jako bitno, jer moram zbog sebe da mogu hodati. U Hrvatskoj je nešto više od 7000 oboljelih od multipla skleroze. Od 250 oboljelih s područja Osječko-baranjske županije, njih polovina bolest sa 1000 lica pobjeđuje svakoga dana kao član društva multipla skleroze. Ja sam imala poremećaj osjeta, znači to je ta klasična obamrlost, kad imate potpuno drugačiji osjet ili uopće nemate osjeta negdje, imaju problema sa vidom, može doći do brain foga, može doći do teškog umora, znači onaj umor koji neće proći kad se vi dobro odmorite i naspavate, nego on stalno postoji. Ima i dosta naravno poremećaja koncentracije kod ne možete jednostavno zapamtiti neke stvari koliko god da se trudite. Ove godine kampanja Ja sam više od MS-a posvećena nevidljivim simptomima s kojima se 70% oboljelih od multiple skleroze susreće svaki dan. To su umor najčešće, poteškoće u koncentraciji i pamćenju te obamrlost ekstremiteta. Posljednjih godina napravljeni su znatni pomaci u liječenju ove bolesti. Koliko god je bolest 1000 lica, zaista ima brojnu simptomatologiju od specifične, nespecifične, motorne, nemotorne. U zadnje vrijeme smo i mi, a i naši bolesnici dosta senzibilizirani, naravno i njihovi liječnici primarne zdravstvene zaštite, da zaista te simptome počinjemo prepoznavati brzo. I zapravo i dijagnostika i sve se u zadnjih 20 godina izrazito pospješila, odnosno u zadnjih 20 godina smo mi napravili jedan veliki iskorak i u dijagnostici i u liječenju. Znači promijenili smo i kriterije liječenja i nekakve guidelines za dijagnostičku obradu, tako da to sada ide dosta brže i naši bolesnici se unutar najkasnije godinu dana od početka simptoma počinju liječiti. Na Trgu slobode u Osijeku obilježen je Međunarodni dan svjesnosti o bolestima štitnjače. U isto vrijeme se taj dan u Hrvatskoj obilježava ovdje u Osijeku, Zagrebu, Slavonskom Brodu i Puli ove godine. Inače, to je tradicija od 2007. godine kada je Europsko udruženje za bolesti štitnjače proglasilo 25. svibnja svjetskim danom štitnjače i on se od 2008. godine počeo obilježavati u Europi, Sjedinjenim Američkim Državama, zemljama Azije, Oceanije i Latinske Amerike. Međunarodni dan svjesnosti o bolestima štitnjače uvijek ima isti cilj. Cilj je znači postići veću svjesnost o bolestima štitnjače, načinima liječenja, prevalenciji te bolesti u populaciji i kako se u biti i kome obratiti kod problema sa funkcioniranjem štitnjače. U obilježavanju Međunarodnog dana svjesnosti o bolestima štitnjače sudjelovala je novoosnovana studentska sekcija za endokrinologiju i dijabetologiju. Održan je prvi dan prvog izdanja jedinstvene urbane manifestacije u Hrvatskoj, Osijek Wine & Walk. Dobro poznati koncept istraživanja vina, spojenje s kulturnim obilascima, glazbom i oživljenom poviješću. Osijek Wine & Walk započeo je masterklasom Weinschmeckerei u Arheološkom muzeju Osijek. Osječka vinska baština ove godine prezentira se kroz manifestacijski vinski turizam. Osijek je oduvijek bio vinsko i sajamsko središte Slavonije i Baranje i sada je domaćin posebne urbane inačice Wine & Walk koncepta u Hrvatskoj. Započinjemo ovdje u Arheološkom muzeju simbolično na bivšem Wine placu sa vinskom radionicom Weinschmeckerei. Danas ćemo kušati zaista renomirana vina i novitete naših 10 osječkih vinara, ali i pića koja se prave u kombinaciji sa vinom, dakle rakija i kokteli. Na Osijek Wine & Walku predstavljeni su noviteti vinara iz okolice. Govorimo o toj lijepoj temi, o našoj domovini, o našoj regiji, zavičaju Slavonije i Baranje. I ono što zaista mogu reći koliko sam do sada uspio, znači vidjeti, kušati i gledati same procese spravljanja vina kroz razne vinske regije, pogledajte u Francuskoj, mogu vam zaista reći da mi na ovim područjima se zaista možemo pohvaliti sa našom kvalitetom i prije svega sa raznovrsnosti. Iako se čini kako veza između vina i rakije ne postoji, jedan je proizvođač uspio dokazati potpuno suprotno. Danas ćemo prezentirati dva stila koja dobivamo od grožđa. Radi se zapravo o dva tipa digestiva. Jedan je dakle Cabernino,
Radi se o spoju Cabernet Sauvignona i višnje, višnje cigančice, odnosno destilata od višnje. I ono što je, moram reći, vrlo kod nas tradicionalno poznato, dakle, to je lozovača, koja je na bazi Cabernet Sauvignona. Unutar naše destilerije radimo još dva stila lozovače sa muškatom žutim i sa Sauvignonom Blanc. Osim već svima znanog miješanja vina s mineralnom vodom, ono se može kombinirati i sa ostalim likerima i tada nastaju zanimljivi kokteli. Svako vino možete koristiti u koktelu. Ja sam se danas odlučila na jedan lijepi rosé i na chardonnay kao dva različita koktela. Jedan je malo slađa varijanta, a drugi je onako kiselkasti osvježavajuća varijanta. Znači, sa svakim vinom možete napraviti dobar koktel, samo je znati kako izbalansirati slatkoću ili kiselinu i dobiti taj savršeni okus. Drugi dio manifestacije je zamišljen kao Urban Wine & Walk. Čekaju nas, osim vinskih delicija, enogastro ponuda, kultura, glazba, jedan scenski nastup, odnosno oživljena povijest, vinski tramvaj, zaista zanimljive priče i sve ćemo zapravo završiti na platou kulturnog centra koncertom No Jazz Benda, enogastronomskom ponudom i predivno osvjetljenim našim zgradama. Vrijeme sutra u većini krajeva pretežno sunčano, vjetar sjeveroistočni, temperature slične današnjima, jutarnje oko 13, a dnevne na istoku do 20 Celzijevih stupnjeva. Bilo bi to sve što smo spremili za ovo izdanje Dnevnika. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.